Kad se velika dječja srca slože, sve se može. Njih oko 500 našlo se na startu za malu Enu. Trčat ću koliko mogu, a to ću napraviti zbog male Ene Škoda. Da može dobiti kvalitetnu protezu vodootpornu da bi se kupala ove godine sa svojom braćom i svojim prijateljima. Protrčavši ulicom kroz Kolan, zadovoljna vesela lica i rumene obraščiće, dočekala je 8-godišnja Ena s obitelji. Zahvaljujem se što su mi prijatelji došli. U listopadu Enu čeka 10. operacija. Nakon liječenja na zagrebačkoj Šalati, posljednje 2 operacije obavljene su u Beču, gdje se Ena ponovno sprema. Prva operacija je bila negdje oko 50.000 eura kad je ugrađen taj fiksator. Druga operacija je kad se vadili fiksator bila oko 18.000 eura i za treću je najavio negdje oko 60.000 eura. Četveročlana obitelj Škoda živi od 4.000 kuna. U dosadašnjoj nevolji srećom priskočila je i država. HZZO je pokrilo te dvije operacije, a sami ostali troškovi sve snosimo sami. Eni treba pomoć sve do kraja puberteta, odnosno dokle god ne prestane rasti. Svaka kuna koja će pokriti troškove nabavke nove proteze, bez koje se ne može kretati, te puta i boravka u Beču, dobro je došla. Suprug samo radi, ja sam radi nje 24 sata kod kuće, tako da ima ko paziti na nju. Prognoze austrijskih liječnika su optimistične. Malo Eni svi držimo palčeve da i ona što skorije s vršnjacima protrči kroz cilj.